I pozdrav youtuberi, evo nas u novoj epizodi Egi Drifta. Napokon nam je stigao blok. Gledajte, kao novi. Skinut je za 0,5, odnosno 5/10. Cilindri su bušani i honovani. Probušeni su na nekih 84,5, odnosno imamo 5 do 6 stoti između klipova i cilindra. Blok je skinut za 0,5, stara brtva je 0,7, nova brtva je 1,5. Tako da imamo neki razliku, odnosno glava će biti viša za nekih 3/10, ajmo reći. Nešto malo manje jer se ova brtva kompresira od 5 do 8%. Dakle, brtva glave neće biti 1,5 mm, neće biti nešto manje od 1,5 mm, odnosno 5 do 8% manje. Sad prvo moramo oprati blok. Zašto? Zato što je sve puno špene. Imam ovdje endoskop pa ću vam pokazati na šta liče ovi kanali za vodu i za ulje. Možete vidjeti da je sve puno špene, tako da to moramo oprati. Praćemo ga sa naftom i onda nakon nafta idemo sve sa benzinom. Prije nego što operemo, idemo prvo ove rupice očistiti nakon honovanja. Vidite kako su ostali komadi metala. Ovdje recimo. Tako da ćemo sve ove rupice proći, skinuti taj višak materijala, da nam se ne bi slučajno odlomio prilikom rada motora i završio u ulju i u cilindrima nazad ili pod letećim i temeljnim ležajima, što ne želimo da nam se dogodi. Ovako vam izgleda ta alatka. Sad ćemo sve ispuhati lijepo kompresorom i namazati VD-om da nam ne zahrđaju stubline, odnosno cilindri. Evo ga, sušili smo sve, cilindre sam naspravio sa VD-om. Da, zaboravio sam reći, dakle ovdje vam ide ovaj šaraf, sad ću vam pustiti video. Kroz ove komore vam prolazi voda i ta voda vam dolazi kroz ove ovdje rupice i sad u tim rupicama je svuda bila špena. I ja prije nego što sam išao prat sve, odnosno prije nego što sam priređivao blok za ovaj video, išao sam skinuti taj čep i išao sam skinuti ovaj čep i s druge strane isto tako imate čep. Ta dva čepa su vam za ulje, oni su povezani s ovim tu kanalom. U njima je također bila špena kroz ove ovdje rupice, tu je uljni kanal. Sad da bi ispravili svu tu špenu, morao sam otvoriti sve te kanale i dogodilo mi se njesra. Ali sva sreća, tokar je bio brz, pa me izvuku na brzinu iz ove nevolje. Očistili smo ovdje dolje navoj i iće ovaj novi šaraf, onaj original šaraf je aluminijski. Ja ću sad staviti metalni, još ću ga namazati sa brtvilom, tako da voda ne može procuriti nikako. A sad se možemo baciti na sastavljanje. Ne znam na koju kilažu se steže ovaj čep, tako da sam ga odoka stegnuo. Dalje vraćam ove špricaljke. Drži se na imbusima. M8 steže se na 12 Nm. Ovdje imamo temeljne ležaje i ovdje imamo leteće. Oni će nam trebati kasnije, za sad nam trebaju temeljni. Idemo sad montirati sve ove mostove zajedno s temeljnim ležajima i izmjeriti tolerancija. Trebamo ih odmastiti.
Ovi sa rupicama idu gore, odnosno ovdje u blok, a ovi ovdje bez rupicama idu na most. Imate ovdje oznaku da ne možete krivo okrenuti ležaj, ide ovdje. Dakle, stavljamo prvu oznaku. Probate prstom, ne smije biti s jedne strane izdignuti. Idemo postaviti ostale. I šesti vam je ovaj momčina koji ima i ovdje sa strane ležaj, da radilica ne može ići napred nazad, odnosno lijevo desno. Ista stvar je sa polutkama ili sa mostovima. Dakle, imate ove dvije oznake i na ležaju također imate dvije oznake. Na šesticu opet ide ovaj veliki. Stavljamo jedinicu. Prvo istežemo na 5 Nm, onda 20 Nm i 70 stupnjeva. Evo ga, stegnuli smo na kilažu, sad idemo uzeti mjeru radilice sa mikrometrom, umjeriti komparator, staviti ga izmjeriti, ako neko slučajno ne zna kako se mjeri, neka pogleda jedan od mojih prethodnih videa, točno će vidjeti kako da izmjeri tolerancije. Imamo nekih 600 klirensa. Što je top. Isto ću napraviti za ostale, ali neću vam snimati sve redom. Evo ga, tolerancije izmjerene, odnosno zračni prostor. Svuda imamo 600, što mislim da će biti ok. Možemo na montage radilice. Nauljit ćemo lijepo sve. Što se tolerancija tiče, neka preporuka je, bar tako kažu, 1/100 na 1 cm radijusa. Naša radilica je 6 cm, dakle imamo 600, u principu idealna tolerancija, ali evo vidjet ćemo. Govorim, zatrkat ćemo otvore. I sad vraćamo nazad mostove.
Ovog trebamo namazati ovdje i ovdje. Prvo stežemo sve na 20. Još jednom sve provjerimo. Evo ga, sve provjereno, sad idemo na stupnjeve. Dakle 70 stupnjeva idemo sve postezat. Kao što vidite idemo u cik-cak. Ovaj pa ovaj pa ovaj pa ovaj pa ovaj pa ovaj. I tako dalje, tako dalje. I naravno da bi se ugasila kamera taman kad ne treba. U principu je stegnuto je sve. Fino se vrti radilica. Tako da se možemo baciti na ove ovdje dijelove. Klipnjače, klipovi, prstenove. Prvo idemo prirediti prstenove ili ti ga takozvane karike. Dakle imamo prvu kariku, kompresijonu drugu i imamo uljne prstenove. Slagat ćemo ih cilindar po cilindar, a brusit ćemo ih na ovom ovdje brusu da dobijemo točno gap koji želimo. Za prvi prsten ring gap ću staviti 5,5 desetih, ovdje ćemo ići na 6 i ovdje idemo na 5, mislim da ih neću ni morat ništa raditi. Proizvođač predlaže od 4 do 5 desetih za prvi, 5 do 6 desetih za drugi i od 2 do 5 desetih za ove uljne lamelice zajedno sa ovim springom. Evo ako nekog zanima koja je marka i koji je part number. Tako da idemo ubaciti prvi cilindar karike i prirediti ih. Snimit ću vam za prvi, za ostale ću vam pustiti timelapse jer se radi na identični princip, tako da nema smisla da vam to snimam. Ubacujemo prvu kompresijnu kariku, ovdje imate oznaku top, dakle to mora ići prema gore. Uzmete klip, poravnate ove dijelove klipa sa blokom i sad uzmete ovaj alat, odnosno špijune ili kako ih već ljudi zovu. U principu to su listići pojedine debljine i vi pomoću njih mjerite ovu rupicu na karikama. Uzet ćemo za početak 3,5 desete da vidimo kakav je zazor. Malo je veći od 3,5 deseta, uzimamo sljedeći veći, 3,8 desetih. Evo, trenutno mi zarus 3,8 desetih, mi želimo napraviti 5,5. Tako da vadimo kariku i stavljamo je na brus. Nakon što smo skinuli, ponovimo proces dok ne dobijemo 5,5 desetih. Malo možemo proći ovu stranu koju smo brusili sa turpijom, čisto da ne oštetimo, ogrebemo cilindre. Idemo ponovo premjeriti. Uzimamo špijun 40. Evo, 40 prolazi. Sad ponavljamo proces dok ne dobijemo 5,5 desetih. Isto radimo i sa drugom kompresivnom karikom, odnosno sa lamelicama i za sve ostale cilindre.
Nakon što su nam prstenovi spremni, ipak sam išao na drugačiju specifikaciju da možete vidjeti po cilindrima. Uljne prstenove, drugi kompresijski, prvi kompresijski prsten. Ipak sam išao na 6 desetih, a ne na 5,5. Zašto? Uvijek sigurnije ići na dimenziju više. Ne može napraviti nikakav problem. Dok dimenzija manje može napraviti teško njestra u motoru. Tako da sam ipak išao 6 desetih, 7 desetih i 5. Ove nisam morao uopće uljne raditi ništa. Na prvom cilindru sam izgubio najviše vremena jer prvi put radiš pa ne smiješ pretjerati, lagano mjeriš non stop. Dok već na 5. 6. iz prve sam doslovno napravio prvi i drugi kompresijski prsten. Idemo sad pospajati klipove s klipnjačama i staviti leteće ležaje. Što se tiče orijentacije klipova, ispod klipa imate ovako jednu oznaku i ta točkica treba biti okrenuta prema razvođu. Zašto? Zato što je ovo usisna strana, usisni ventili su veći nego ispušni. Ako okrenete, dogodit će se to da će vam ventil udariti u klip. Tako da moramo paziti na orijentaciju. Na klipnjačama nam nije bitna orijentacija, ali ćemo ih okretati isto kao i klipove, odnosno ova oznaka će se poklapati sa ovom ovdje oznakom. Dakle ovako. Prvo stavljamo ovaj osigurač na jednu stranu klipa. Stavljamo klipnjaču, pazimo na orijentaciju i stavljamo ovaj bolcem. I osigurač s ove strane. Sad stavljamo karike. Krećemo prvo od uljne. I ovaj spoj vam mora biti ovako. Ne smije se preklapati jedno preko drugog. Tako da karika može disati. Stavljamo donju lamelicu i gornju. Raspored karika ćemo namještati kasnije. U biti ovi zazori moraju biti pomaknuti za 120 stupnja između karika. Uzimamo drugi kompresijski prsten, pazimo na orijentaciju. Top. I prvi kompresijski prsten, također orijentacija. Sad što se tiče ovih zazora, prvi postavimo recimo ovdje, sljedeći prsten mora ići na 120 stupnjeva i donji, odnosno uljni prsten mora ići opet na 120. Evo ovako nešto. Prvi, drugi i treći. Ove lamelice, dakle imate jednu dolje, jednu gore, mogu biti za 120 jedna, u odnosu na drugu mogu biti za 180. Tako, kad smo sve sastavili, sad ćemo lijepo sve dobro nauljiti. Skidamo polutku. Ja sam već postavio leteće ležaje, međutim isto se stavljaju kao i temeljni, tako da vam nisam to snimao. Provjerimo još jednom raspored karika. Uzmemo ovaj alat za kompresiranje karika. Stavimo klip unutra. Kompresiramo. I spremni smo za ubacivanje. Opet pazimo da nam oznaka bude okrenuta prema razvođu, odnosno prema meni. I sad lagano ubacimo. Eto ga. Okrenemo motor. Pripazimo da klipnjača ide u pravcu. Nauljimo radilicu. Stavljamo polutku. Pripazimo da brojeve sa polutke poravnamo sa brojevima na klipnjači. Imamo ove prve ARP vijke.
ARP vici zahtijevaju posebnu mast, namažemo njega i namažemo ovdje ispod glave da dobijemo točno očitanje. Iako su oni već bili namazani, ali namazat ćemo ih još jednom za svaki slučaj. I sad ih stežemo na 35 Nm ili 25 lbs-a. Drugi krug idemo na 55 stupnjeva. Eto ga, prva stegnuta. Isto radimo sa svim ostalima. Evo ga, sastavili smo sve komplet, tutto kompleto. Šta kažete, vam se sviđa? Pišite mi baš u komentare šta kažete na toleranciju, hoće to šljakati ili neće. Ili ćemo zaribati na prvom paljenju. Neko iskusniji nek mi slobodno napiše šta misli o tolerancijama. Cilj je nekih 400-500 konja, vidjet ćemo koliko budemo mogli izvući. Pa mi ne baš napišite šta kažete za tolerancije. Ništa, to je bilo to od ovog videa. Short blok je sastavljen, sljedeći video long blok, sastavljamo glavu. Kompletno sve idemo napraviti i to je to, ništa, vidimo se u sljedećem videu.